Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. Koronavirusom je zaražena nova 691 osoba, a 12 ih je umrlo u Hrvatskoj u zadnja 24 sata, pa je u državi trenutno aktivno 4475 slučajeva zaraze, priopćio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Od ukupnog broja aktivnih slučajeva, 858 pacijenata je na bolničkom liječenju, od kojih je 78 na respiratoru. U samoizolaciji je trenutno 17.271 osoba. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 698 obrađenih testova, danas je 96 novooboljelih osoba s područja županije pozitivno na COVID infekciju. Od ukupnog broja novooboljelih, 67 osoba su kontakti ranije zaraženih, dok se ostali epidemiološki obrađuju. Ukupno 1747 građana nalazi se u samoizolaciji, na bolničkom liječenju su 74 COVID pozitivna pacijenta u KBC-u Split, od kojih se 15 nalazi na respiratoru. Prema izvješću KBC-a Split, u protekla 24 sata preminula je jedna muška osoba u starosti od 85 godina. Osoba je uz brojne kronične bolesti bila pozitivna i na COVID infekciju. U Spaladium Areni dnevno se protiv COVID-a cijepi 300 građana starije životne dobe. Unatoč tome što je među građanima sve veći strah od AstraZenekinog cjepiva koje je Hrvatska naručila u najvećoj količini zbog nuspojava koje navodno uzrokuje, Spličani od cijepljenja ne odustaju. Iako je najavljeno masovno cijepljanje u Spaladium Areni u Splitu, do toga još uvijek nije došlo, obzirom na mali broj cjepiva koja su na ovo područje poslana. Unatoč tome, čini se kako cijepljenje u Splitskoj areni teče bez problema. Sve teče jako dobro. Tu smo nas tri tima, imamo i mlade kolege koji su nam na mentorstvu u obiteljskoj. Stvarno izvrsno ide. Ja nisam vjerovala da je ovako. Lijepo je organizirano, ne čeka se, baš ide elegantno. Evo, samo još da imamo, a dolazit će cijepiva i cijepit ćemo se svi. U Spaladium Areni dnevno se cijepi oko 300 građana. Nama donose ovoliko koliko je za danas naručeno, do 2,5 sam ja ovdje, elegantno nam donose, nam svaku malo je se iz frižidera cijepiva i stvarno ide sve bez problema, nisam se nadala da je ovako lijepo. AstraZenekino cijepivo mogući je uzročnik nuspojava, a sumnja se i na smrtne ishode. Unatoč tome, Spličani od svoje doze zaštite od koronavirusa ne odustaju. Slušajte, ljudi su nepovjerljivi. A nepovjerljivost po meni je i nepovjerenje u život, tako da nije to sad stvar isključivo cijepiva, samo što su dodatno sada. I u strahu su već dugo, ali situacija je takva kakva je, moramo joj se prilagoditi. Mislim da je na nama, na svakom od nas, da daje maksimum od sebe da prihvati ovu situaciju. Ja? Ja sam optimistična zato što dosta se ljudi cijepilo, dosta ih je i prebolilo, tako da ne može ovo vječno trajati. Moramo biti strpljivi i ja vjerujem da ćemo uskoro, ne znamo kada, ali izaći ćemo iz ove situacije i jači nego što smo ušli. Ja mislim da čekaju ipak riječ stručnjaka iz vlade koji su zaduženi iz Nacionalnog stožera, pa onda će se tek vidjeti. Tako da ide običajni tok za sva cjepiva, ljudi ne odustaju. Kako bi svakodnevno procjepljivanje građana proteklo prema planu, Gradsko društvo Crvenog križa Split pobrinulo se za organizaciju. Ovdje sam danas sa kolegama iz Vrlike, sve teče u običajni tokon, nema gužve, sve ide po spisku koje smo jutros dobili, tako da smo jako dobro organizirani i nadamo se da ćemo ovo privoditi kraju kako bude išlo. Cijeli proces od ulaska do primitka cjepiva traje oko 5 minuta. Organizirani smo od ulaska u arenu do zabilježbe, do sjedanja. Mi smo označili svaki svoj resor za svako svoje cjepivo i onda idemo prema ovim paviljonima gdje su oni. 5 minuta. I kažu ljudi da inače ide takvom brzinom i da su prezadovoljni. Malo pitajte ipak i njih pa ćete vidjeti da je sve organizirano. Da je uistinu tako, uvjerio nas je jedan od građana koji je danas primio i drugu dozu cijepiva protiv koronavirusa. Kome bi ja preporučio? U mene sva obitelj se cijepi. Znači, nema nikakvih problema, a ljudi su, ne mogu biti nekvaki. Hoće li se u narednim tjednima povećati broj procijepljenih građana i zaista započeti s masovnim cijepljenjem, ovisit će o broju doza cijepiva koje će stizati u Hrvatsku, odnosno Splitsko-dalmatinsku županiju.
Kandidat za gradonačelnika Splita i predsjednik HDZ-a Split Vice Mihanović je zajedno s predsjednikom Vijeća gradskog kotara Mejaši Tonijem Piplicom i predsjednikom Vijeća gradskog kotara Sirobuja Hrvojem Balićem danas obišao radove na ulici Hrvatske neovisnosti. Naime, radovi na ovom važnom projektu započeli su krajem veljače, nakon što su riješeni svi problemi imovinsko-pravne naravi. Tako će se u lipnju ove godine napokon dovršiti ova prometnica 10 godina nakon prvih radova. Želim naglasiti kako je jedan od naših temeljnih ciljeva i jedna od najbitnijih točaka u našem programu konkretno upravo prometno rasterećenje našeg grada i ulaganje u prometnu infrastrukturu, poput ovog kojem ćemo svjedočiti dovršetkom ovog projekta. Konkretno radit ćemo na spajanju Bračke i Lovrinačke ulice kako bi se rasteretio promet Poljičkom ulicom, dovršetku Zagorskog puta kako bi otvorili novi smjer prema Sjevernoj ulici i Vranjicu, a proširit ćemo Manđerovu ulicu do Bihačke kako bi rasteretili promet u centru Splita. Konkretnim projektima obnovit ćemo i modernizirati splitske prometnice, a time i raditi na otklanjanju prometnih gužvi, kojima svi svjedočimo posebno u ljetnim mjesecima. Također u svom mandatu ću raditi na tome da se Vukovarska prekategorizira u državnu cestu, te ću inzistirati na njenome završetku, zaključio je Vice Mihanović. Izgradnja stanova putem programa poticane stanogradnje jedini je način da se riješi stambeno pitanje za veliki broj mladih obitelji u Splitu. Splitski SDP proziva trenutnu vlast da u protekle 4 godine nije realizirala niti jedan kvadrat POS-ovih stanova. Iako je prostor na Sirobuji bio najbliži realizaciji POS-a, do toga nije došlo, a nema ni odgovora zašto, poručuju iz splitskog SDP-a. Poticana stanogradnja trebala bi se najprije realizirati u Hercegovačkoj ulici na Sirobuji, a tek onda bi se trebalo raspravljati o novom naselju u Korešnici, gdje bi trebao biti realiziran kompleksan projekt za koji će trebati duže vremena, poručio je SDP-ov kandidat za splitskog gradonačelnika. Naš projekt Hercegovačka, projekt SDP-a Hercegovačka je provediv u jednom mandatu. To je projekt koji ima cjelokupnu infrastrukturu, struju, vodu, kanalizaciju, pristupne ceste. Ono što je potrebno je izmjestiti pogon prometa u Dračevac. Moram vas podsjetiti na činjenicu da je sadašnja neuspješna koalicijska vlast HDZ-a i propalog poduzetnika Željka Keruma imala 54,3 milijuna kuna na raspolaganju za izmještanje prometove garaže na Dračevac. To su bili europski novci u sklopu urbane aglomeracije Splita. Te novci nisu iskoristeni, nego su preusmjereni u razvoj drugih projekata. U posljednje 4 godine u Splitu nije realiziran niti jedan kvadrat POS-ovih stanova, a izgradnja istih na Korešnici je PR projekt vladajuće koalicije, poručio je Franić. To nije kratkoročni projekt, budući da se radi o brdu koje nema nikakvu komunalnu infrastrukturu, tako da možemo reći da je to još jedna od ideja koja vjerojatno potiče iz iste tvornice ideja kao izgradnja tvornice za cjepiva protiv tumora. Projekt Korešnica je dugoročan projekt i mi svakako ćemo raditi na njemu, ali to ne na ovaj način i ne tako brzo. Moram vas podsjetiti i ukazati na projekt POS Sirobuja koju sadašnja vlast ne znam iz kojeg razloga nije provela, vjerojatno iz njima znanih razloga. Naime, projekt je 2018. godine sklopljen ugovor o kupoprodaji zemljišta i izradi projektne dokumentacije i od 2018. godine do danas stoji. Split više nema vremena za ovakve neuspješne i spore vlasti. Split mora reći dosta takvim vlastima i izabrati novo vodstvo, ljude koji će znati pokrenuti ovaj grad. Zbog inertnosti splitske gradske vlasti 5000 mladih ljudi odselilo je iz grada, poručuju iz SDP-a. Franić dodaje kako je u Hercegovačkoj ulici u planu izgradnja 450 stanova zajedno s vrtićima i igralištima. Želimo našim sugrađanima koji imaju uvjete za poticajnu stanogradnju omogućiti kupovinu stanova, ali svima onima koji nemaju te uvjete, dio stanova bit će predviđen za najam, te za stanare kopilice, ali i za zaštićene najmoprimce. Osim što želimo graditi stanove, komunalnu infrastrukturu, po prvi put ću vam spomenuti projekat SDP-a koji će biti u našem programu. To je projekat i plan zadržavanja mladih ljudi u Splitu, a ne da naši mladi ljudi generacijama idu u okolna mjesta, manja mjesta i općine gdje grade svoju budućnost. To je projekt 100 za 100 za razvoj malog i srednjeg poduzetništva.
na način da ćemo svake godine raspisivati natječaj za 100 najboljih projekata koji će moći dobiti do najviše 100.000 kuna nepovratno u grada Splita. Želimo napraviti cjelovito rješenje za naše mlade u gradu. Osim poslovnih stanova, želimo im dati mogućnost da rastu i razvijaju svoje poduzetništvo, svoj poduzetnički duh i svoje ideje. POS izgradnja nešto je što treba pokrenuti odmah i bez čekanja, a paralelno s njime tražit će se i nove lokacije i manje površine kako bi projekt POS-a bio kontinuirano živ, istaknuo je Franić. Cehovi prijevoznika Udruženja obrtnika Splita, Dubrovnika i Kaštela revoltirani su usvojenim nacrtom zakona o prijevozu u cestovnom prometu. Smatraju da je ministar Oleg Butković slanjem ovakvog nacrta zakona u saborsku proceduru ponovno izigrao prijevoznike na izravnu štetu državnog proračuna i svih dionika u prometu. Upozoravaju kako niti jedna njihova primjedba nije uvrštena u zakonsku izmjenu. U Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture još 9. veljače održan je radni sastanak i to na inicijativu Splitskog ceha prijevoznika i Hrvatske obrtničke komore, na kojem je sudjelovao zamjenik resornog ministra Mario Madunić. Na njemu se raspravljalo o primjedbama koje je Hrvatska obrtnička komora uputila na javno savjetovanje izmjena i dopuna zakona o prijevozu u cestovnom prometu. Mi smo praktički rečeno dovedeni pred situaciju da smo odradili jedan konstruktivan sastanak u ministarstvu, to jest radni sastanak u ministarstvu 9. veljače, gdje smo unazad dvije godine upravo ukazivali na ovu problematiku prijevoznika taksi djelatnosti i postigli smo nekakve načelne dogovore gdje su se prihvatili nekakvi prijedlozi kao argumentirani i ono što je potrebno izmijeniti u izmjeni i dopunu zakona. Također smo se složili svi na sve anomalije koje je zakon 2018. godine donio i rečeno je da se ide u izmjene kako bi se to promijenilo. Međutim, sam ministar je nakon sastanka, konkretno iz njemu samo znanih razloga, promijenio ishod i plan sastanka i predstavio svoj nacrt zakona. I sad mi stvarno u ovom trenutku ne znamo zbog čega je to napravio, jer kažem, mi smo samo željeli transparentniju uslugu, sigurniju za kako za prijevoznike, tako i za građane. U nizu prijedloga kao najveći problem istaknuta je trenutna situacija u kojoj se taksi prijevoz obavlja temeljem kopije dozvole, to jest izvatka iz licencije. U tom kontekstu istaknuto je da bi se dozvola trebala izdavati za jedno vozilo i jednu registarsku oznaku, a visinu naknade određivala bi jedinica lokalne samouprave. Zakon na ovaj način nema apsolutno nikakve kontrole. Vi ne znate koliki broj vozila prometuje ulicama. Dozvole se falsificiraju, iznemljuju, preprodaju, više ni sam ne znamo šta se sve radi sa njima. Vi imate samo jednu kopiju dozvole u vozilu i vi ste ispravni, možete voziti vozilo, to jest taksi, tako da mi smo željeli sa nekakvim prijedlozima i primjedbama da se to promijeni. Prijedlozi Ceha prijevoznika i Hrvatske obrtničke komore bili su slični ili isti kao oni koji su uputili određeni gradovi putem e-savjetovanja, a sve u cilju uspostave reda na hrvatskim prometnicama. Pa evo, to je jedan od primjedbi koje smo mi poslali i prijedloga koje smo tražili da se promijeni, to je da lokalna samouprava može određivati cijenu svake dozvole, da jedna dozvola ide za jedno vozilo, da primjerice vozilo bude označeno taksi oznakom, na krovnu oznakom i također da bude tablica, registarska oznaka kao taksi vozilo, tako da u svakom trenutku nadležni organi znaju tko upravlja tim vozilom, kada i zašto. Međutim, kažem, eto, od svih naših primjedbi i prijedloga nijedan se nažalost nije uvažio. Najveće su stavke te, to jest problemi gdje vi za obavljanje djelatnosti možete imati samo kopiju dozvole u vozilu. Međutim, kažem, evo, u sličan prijevoz putnika koji je primjerice za prijevoz povremenog prijevoza, vi možete imati isto kopiju, međutim ta kopija mora biti ovjerena od strane javnog bilježnika. Tako da mislim da nekakve dvosmislene su stavke stavljene u sam zakon koje stvarno mislim da nigdje ne postoje u svijetu. Na sastanku u ministarstvu usklađeni su određeni prijedlozi, čemu svjedoči službena bilješka sa sastanka, te je dogovoreno da se pitanja poput starosti vozila i cijena dozvola riješe putem pravilnika kojeg donosi ministar Butković. Što se dogodilo u međuvremenu, nitko ne zna. Mi smo željeli stvarno sa našim prijedlozima da se slike iz unazad dvije
sezone promijene, da više to ne bude tako, da ne moraju mediji izvještavati o svim lošim stvarima što se dešava po hrvatskoj obali. Međutim, kažem, ministar je zanemario je sve prijedloge obrtničke komore kao i sve stručne službe. Cehu prijevoznika ali i Hrvatskoj gospodarskoj komori sada jedino preostaje lobiranje saborskih zastupnika koji bi svojim amandmanima mogli barem donekle donijeti neke promjene ovoga zakona. Povjerenstvo za dodjelu stipendija Sveučilišta u Splitu donijelo je odluku o dodjeli stipendija za akademsku godinu 2020-2021. Stipendije su raspodijeljene na dvije kategorije za što je Sveučilište u Splitu izdvojilo 1,2 milijuna kuna. Stigao je popis studenata koji su ostvarili pravo na stipendiju Sveučilišta u Splitu. Od predviđenih 135, Sveučilište će dodijeliti 123 stipendije. Prema pravilniku kojeg smo mi na snazi 2019. ali svake godine Sveučilište u Splitu dijeli stipendije, tako je ove godine predviđena dodjela 135 stipendija. Studenti se prijavljuju sa svom potrebnom dokumentacijom povjerenstvu, u kojem su također i predstavnici studentskog zbora, odnosno predsjednik studentskog zbora. Po priloženoj dokumentaciji i kriterijima ove godine od predviđenih 135, Sveučilište u Splitu dodijeluje 123 stipendije. Kao i svake godine, Sveučilište u Splitu podijelilo je stipendije u dvije kategorije. Sveučilište u Splitu je ove godine kao i prethodnih godina raspisalo natječaje za dodjelu stipendija i to u dvije kategorije. Znači, u prvoj kategoriji su svi oni studenti koji po prvi put upisuju naš preddiplomski ili integrirani ili preddiplomski stručni studij. U drugoj kategoriji su svi drugi studenti viših godina i oni koji upisuju prvu godinu diplomskog studija su također uključeni. Tri puta više stipendija dodijeljeno je u drugoj kategoriji. 30 dodjeljuje u prvoj kategoriji i 93 dodjeljuje, pošto je njih više, u drugoj kategoriji 93 stipendije. Svakom studentu tako će tijekom godine ukupno biti povećan budžet za 9600 kuna. Stipendije su iznosa 9600 kuna, dakle evo držimo tradiciju i nastojimo nagraditi one koji su dobri studenti prema pravilniku o dodjeli stipendija Sveučilišta u Splitu. Da 800 kuna stipendije na mjesečnoj razini itekako znači za studentski džep, potvrdili su i sami studenti. Mislim da bi to dosta, pogotovo ova sad vremena kad nema baš nekih ni studentskih poslova, nekih izvora financija. Ja imam od privatne firme stipendiju, ali ne znam, mislim nisam nikad išao da državnu stipendiju. Što se tiče ove sveučilišta? Ne znam, nisam uopće upoznat sa tim. Znači uopće nisi čuo ovdje na fakultetu vezano za... Čuo sam za STEM stipendije, ali ono, vidim na mailu da dolazu te stipendije, ali ono, u globalu nisam nešto upoznat sa time. S obzirom da je ovakva situacija, poslova baš i nema, stipendija bi dobro došla. Znaš li možda oko koje cijene se kreću stipendije, odnosno koliki iznosi su stipendije? Mislim da je 800 kuna mjesečno. Je li to puno, malo, treba li se povećati možda? Ma mislim da je to taman. Znači pokrilo bi nekakve mjesečne troškove? Tako je. Doprinijelo bi, na primjer, kako neko nije iz Splita, na primjer mi nismo, smo sa Brača, bar zaplatit režije, zaplatit hranu, menzu ili nešto, uvijek bi značilo. Unatoč tome radi se o tek oko 1% studenata koji ostvaruju ovu stipendiju imajući u vidu da Splitsko sveučilište broji više od 20.000 studenata, a sudeći prema anketi studenata većina njih nije upoznata sa samim stipendiranjem. Ja ne znam ništa o tome. Ali stvarno nisam upućena u te stvari. Pa iskreno nisam se nikad prijavila, ali mislim da je dosta lagano. Samo treba učiti i prijaviti se u referadu i mislim da neće biti problema sa tim. Smatram da nisam imala dovoljno dobre ocjene, ali ove godine planiram to popraviti. Dosta znači stipendija, ono, pomogne smještaj, u Splitu pogotovo ono, skup smještaj. Pa nismo baš informirani, tek smo prva godina, mislim da nema baš nekih puno informacija dostupnih. Na fakultetu baš ne obavještavaju u vezi toga, samo preko interneta stave i to je to ono. Ako mi pogledamo sami, ako ne ništa. Misliš da je teško dobiti stipendiju? Pa mislim svakako da treba puno truda i vremena da bi se postigao neki veliki rezultat. A s obzirom na ove sada okolnosti online i tako dalje, mislim da niko baš nema neku volju za to. I, ono, pogotovo mi prva godina koja znači
nemam osjećaj da smo na fakultetu doslovno. Sveučilište objavi to na uobičajenim kanalima, također kako je upoznati studentski zbor, oni koriste također i društvene mreže, tako da meni je žao ako možda netko nije došao do informacije, ali ona je objavljena javno, kao i svakih prethodnih godina, dostupna je na oglasnim pločama, kao oglasna ploča mislim i ona realna i virtualna. Stipendije će se dodijeliti za razdoblje od 1. listopada 2020. do 30. rujna 2021. godine. Protiv odluke o dodjeli stipendije može se izjaviti žalba povjerenstvu u roku od 15 dana od dostave odluke, a o žalbi odlučuje rektor. U kolektivnom sportu grad Split se baš ne može pohvaliti značajnim uspjesima, osim ako ne govorimo o ženskom nogometnom klubu Split. Prošle su godine obranile naslov prvakinja Hrvatske, a ove godine do novog naslova treba odigrati dobro do kraja i naravno pobijediti ljutog rivala ekipu Osijeka. Još jedna nagrada Splitskog saveza športova, treća za redom, ukupno četvrta za najbolju žensku ekipu u prošloj godini, došla je kao potvrda kvalitete i mukotrpnog rada. Smiješi se treći za redom naslov prvakinja Hrvatske, crvene nogometašice uz boksu i ove sezone Osijeku, bez poraza. Nova nagrada kao potvrda stare kvalitete, ali i kao zalog za budućnost. Pa dobro, izuzetno je lijepo. Mislim da je treća godina za redom da smo dobili tu nagradu, što stvarno pokazuje kontinuitet ovog kluba i kao što ste sami rekli, nismo bili tu samo za jedno ljeto. Dapače, mislim da je klub došao na jedan zavidan nivo po pitanju razvijanja ne samo ženskog nogometa. Mislim da smo na razini organizacije klubova muškog nogometa, što je meni kao treneru stvarno ugodno, imponiram i evo ovim putem bi se htio zahvaliti svom upravi koja nam je omogućila sve ovo. Ja se nadam da ćemo mi i dalje svojim rezultatima to opravdati, da ćemo i ove godine pokušati, naravno nikad ne možete reći da ćete uzeti, pokušati opet obraniti naslov i uzeti kup ako bude moguće. Je li Osijek i dalje najveća prijetnja, odnosno najveći konkurent? Pa gledajte, mi se ne obaziremo na Osijek, sigurno da su oni klub jedne velike tradicije, moramo stvarno reći, to je klub koji najduže egzistira u Hrvatskoj, najkvalitetnije, ima najviše trofeja, međutim u zadnje dvije godine mi smo preuzeli primat, nastojat ćemo to održati, nadam se iskreno da ćemo uspjeti. Konkurent Osijek Dinamo, mi, pa onaj ko bude najbolji nek uzme naslov. U čemu je specifičnost rada sa ženama u nogometu? Pa ja ne... Osobno ne vidim neku veliku razliku, pogotovo kad imate kvalitetne igračice. Znači vi sve ono što radite u muškom nogometu možete primijeniti u ženskom nogometu. Ima naravno tih malo njihovih odnosa koji nekada bude nekakve trzavice međusobne, ali eto, nekim razgovorom, sastancima, upozorenjima, objašnjavanjima i to riješimo, tako da jednostavno klub sad funkcionira stvarno izvanredno i kažem vam, došao sam iz muškog nogometa i ne znam da li bi se vratio muški. Ekipu pobjednica nazvali bi multinacionalnom. Igraju cure iz Bjelorusije, Ukrajine, Rumunjske, susjedne BiH i naravno domaće snage. Kapetanica Iva predvodi crvene do nove titule. Pa naravno, to se od nas uvijek očekuje, a mi to zapravo i volimo. Nam to daje nekakav dodatan motiv, poticaj da svaki trening odradimo maksimalno, da u svaku utakmicu uđemo maksimalno ozbiljno, koncentrirano i da sve zahtjeve koje trener stavi ispred nas, da mi to sve odradimo i budemo li tako radili, nema straha i ja vjerujem da ćemo mi na kraju sezone opet dić i pehar prvaka Hrvatske i kupa. Vrlo optimistična najava, vjerujemo da će biti tako. Možete nam malo predstaviti, cure, kakva je to ekipa, odakle nam dolaze sve te djevojke, koliko ih ima iz Splita, iz Dalmacije? Iz Splita i Dalmacije ih ima jako malo, ja mislim čak jedna ili dvije, ne znam, mi smo svi došli iz ostalih dijelova Hrvatske, sad su nam se prije mjesec i pol dana pridružile cure iz Ukrajine, Bjelorusije, jedna iz Rumunjske, tako da jako smo dobra ekipa, sve to jako lijepo izgleda, sve cure koje su došle imaju stvarno veliku kvalitetu i stvarno mislim da smo jako dobra ekipa. Odakle nam ti dolaziš? Ja sam iz Garešnice. Davaj, čuje se na treningu nogometašica Splita. Bliži se finiš sezone, valja zategnuti štucne i krenuti po novi naslov. Treći put za redom, svi se nadaju da će djevojke prvenstvo donijeti u Split.
Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. S ovime smo došli do kraja današnjih vijesti. U nastavku programa slijedi vremenska prognoza. Srdačan pozdrav.